Prošle su dvije godine otkako nas je napustio Jakša Fiamengo. Obljetnica objave prvog hrvatskog kantautorskog albuma Čovjek kao ja Arsena Derića. Poznati prijedlozi za nominacije nagrade Rock & Off. Vijesti o smrti pjesnika, književnika, novinara i akademika Jakše Fiamenga je 27. prosinca 2018. potresla hrvatsku glazbenu i umjetničku scenu. Legendu dalmatinske pjesme pamtimo kao autora brojnih klapskih pop i zborskih pjesama koje je nerijetko uglazbio Zdenko Runjić, a otpjevao Oliver Dragojević. Jakša Fiamengo rođen je u Komiži na otoku Visu 1946. godine. Pisanjem se počeo baviti još u osnovnoj školi, a svoju strast je nastavio njegovati u Splitskoj klasičnoj gimnaziji kao urednik lista Mladi klasičar. Prvu knjigu Pred obećanom zemljom objavio je sa svega 20 godina. Uskoro postaje članom Društva hrvatskih književnika, a 1977. kao pisac ulazi u stručni žiri Splitskog festivala. Na nagovor Zdenka Runjića počeo je pisati pjesme, a Nokturno, koju je 1979. godine otpjevao Oliver, bila je njegova prva uglazbljena pjesma. Ne dam vjetru da te dira, ne dam kiši da te kvasi, samo noć nek tiho svira, samo večer nek te krasi. Od tada pa do danas uglazbljeno je oko 500 Fiamengovih pjesama. Pjesma zapravo kad se napiše, ona ne završava sa točkom, nego završava onome ko je čita, odnosno u ovom slučaju ko je sluša. I mene je zadovoljstvo što takvih ljudi ima dosta. Klasici hrvatske glazbe kao što su Nadalina, Promenade, Piva klapa ispo volta i mnoge druge nose potpis Jakše Fiamenga, koji je za svoje pjesme često bio nagrađivan. 2018. godine uručena mu je nagrada Porin za životno djelo, a njegovi brojni književni radovi također nagrađivani su priznanjima kao što su nagrade Tin Ujević, Vladimir Nazor i Josip Sever. Mirovinu je dočekao kao urednik kulturne rubrike u Slobodnoj Dalmaciji, a bio je i redovni član Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Hrvatski skladatelj, književnik, prevoditelj, pjesnik i kantautor velikan Arsen Derić svoj prvi album Čovjek kao ja objavio 26. prosinca 1969. Osim što je bio prvi album Arsena Derića, Čovjek kao ja je i prvi kantautorski album u hrvatskoj glazbi, označio je početak Arsenovog nevjerojatnog kreativnog razdoblja kao i novo poglavlje domaće glazbene scene. Ono sve što znaš o meni, to i drugi ljudi znaju, što mi ruku samo daju ili na pozdrav mahnu tek. Čovjek kao ja je ujedno i prva ploča koja je ostvarila zlatnu nakladu za Jugoton kao jedan od najprodavanijih albuma. Nakon festivalskih uspjeha Arsena Derića, Jugoton je otisnuo nove tiraže 1971. i 1974. godine zbog velike potražnje među tada već brojnim obožavateljima, a Croatia Records ga je reizdala 1999. godine te potom 2004. godine objavila kao digitalno izdanje. Godine 2000. reizdanje ovog albuma nagrađeno je Porinom u kategoriji najbolji tematsko-povijesni album. Naslovnica prvog Arsenovog albuma dio je kolekcije Muzeja suvremene umjetnosti u New Yorku. Nekog moraš, nekog moraš i da sanjaš, nekog ljubiš i za njega život stvaraš. Album sadrži 14 velikih Arsenovih hitova, među kojima su Sve što znaš o meni, Moderato Cantabile, Kuća pored mora, Sandra i Bićeš uvijek moja. Dobar dio pjesama Arsen je napisao, skladao te izvodio i ranije, pa Čovjek kao ja donosi retrospektivu njegovih najboljih pjesama iz 60. godina prošlog stoljeća. Neka svi mržnjom isprate nas, ali draga, život čeka, sad je čas. Čita svijet, bit će tvoj
novi dom. Neka kažu, avantura je to. Ove godine, povodom pete obljetnice smrti Arsena Dedića u njegovom rodnom Šibeniku, predstavljena knjiga Arsen, čovjek kao on, Zlatka Gala, koja donosi osvrt na Arsenove albume i najznačajnije koncerte, niz biografskih podataka usko vezanih uz Arsenov umjetnički opus, dijelove iz brojnih Dedićevih intervjua i autobiografskih tekstova, te najrelevantnije zapise o svim segmentima njegova umjetničkog djelovanja. Nezavisna glazbena novinarska nagrada Rock'n'Off ove će se godine, poštujući sve aktualne mjere i preporuke Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske, dodijeliti u nešto drugačijem stilu, no početak 2021. godine ponovno će proći u znaku vrhunske domaće glazbe. Žiri sastavljen od 83 novinara i glasača iz domaćih medija u prvom je krugu predložilo svoje favorite, odnosno 380 glazbenika koji će za nagradu konkurirati u svim kategorijama. Rođe za suze. Za titulu pjesma godine su među ostalima predloženi Goran Bare i Majke s pjesmom Rođen za suze i One Possible Option s pjesmom All We Do Today. One Possible Option također su predloženi u kategoriji Rock'n'Off izvođača godine, kao i Jar August. Jar se uz Damira Urbana nalazi u konkurenciji za koncertnog izvođača godine, jer se organizatori izvanredno ove godine uzeli u obzir i online koncerte. Nagradu Veliki prasak za novog izvođača godine mogao bi dobiti bend Tate Romanova. Posljednja kategorija rezervirana je za nagradu publike, a glasovanje će se odvijati od 15. do 31. siječnja sljedeće godine. Od 23. prosinca do 3. siječnja odabrat će se po 5 nominiranih izvođača u kategorijama album godine, pjesma godine i koncertni izvođač godine, te po 3 izvođača u ostalim kategorijama. Završne nominacije bit će objavljene 11. siječnja putem studijske emisije.